Virtualni svijet za zadarski HSP dr. Ante Starčevića jedino je mjesto na kojem mogu komunicirati s građanima. Od grada Zadra prostorije nisu dobili, pa su problemu doskočili tako što su otvorili svoj Facebook profil. Mi smo jedina parlamentarna stranka koja prostor nije dobila. Zašto je to tako, ja stvarno ne mogu reći, to se možda može pitati gospodina Zvonimira Vrančića, gradonačelnika, jer on je taj koji to odlučuje. Tako da smo otvorili ovih dana Facebook profil na kojem se građani i žitelji županije mogu obratiti nama za bilo kakvu pomoć, pitanje ili bilo što drugo što im treba. Na kraju krajeva, ako imaju pitanje u vezi županije, imamo županijskog vijećnika, pa rado ćemo postaviti njihova pitanja i prenijeti im nazad odgovor. Zadarska podružnica stranke je, poručuju, zahtjev za prostorijama u gradsku upravu predala prije 5 mjeseci, otprilike u isto vrijeme kada i Laburisti. I dok je njima zahtjev odobren i prostor dodijeljen, Starčevićevim HSP-ovcima nije. Iako su na proteklim izborima i oni postali parlamentarna stranka.